Dati otkaz u dobrostojećoj tvrtki te se sa redovitih mjesečnih primanja u potpunosti upustiti u avanturu zvanu poljoprivreda nije svakodnevica. Upravo je to prije nekoliko godina učinio Mario Škrlec iz Lipovca, malenog mjesta koje se zahvaljujući Marijevom vizionarstvu može pohvaliti jednom od najmodernijih farmi pilića u ovom dijelu Europe. Pa poljoprivreda je za mene oslobođenje od stresa u stvari, da je puno lakše živjeti na zemlji i raditi sa životinjama, sa tom peradi i baviti se ratarstvom na polju, nego biti u kancelariji zatvoren 8 sati, 10 koliko je i uvijek imate nekakve probleme na takvom poslu, a doma je to sve nekako drugačije i jednostavno. Odluka da se bavi peradarstvom nije došla preko noći. Još 1970-ih Marijevi roditelji podigli su farmu koju je on naslijedio, no modernizacija te zahtjevi tržišta nametnuli su potrebu za dodatnom mehanizacijom i ulaganjem, a kao posljedica tih procesa nastala je moderna farma pilića obitelji Škrlec. I sad, prošle godine smo napravili taj novi objekat gdje je kapacitet 25.500 komada, znači u ukupnom turnusu je 31.000 komada. Odradimo 6 turnusa godišnje, što je nekakvih 180.000 komada. I uz to, znači, taj stajski gnoj stavljamo na naše parcele i od ljudi koje smo potpisali ugovore da možemo održavati, da sadimo kukuruz i pšenicu i na taj način smo nekako zaokružili tu proizvodnju. Mario je pomoć za realizaciju svog poljoprivrednog sna dobio prijavom na mjeru 4 programa ruralnog razvoja. Ostvario je 90% povrata uloženih sredstava, a na opremanju farme, tvrdi ovaj građevinski tehničar po struci, nije se štedjelo. Kada je bio objavljen taj natječaj 4.1.1.2, prijavili smo se na taj natječaj i evo, prošli smo na tom natječaju sa dodatnom mehanizacijom i novim objektom gdje smo ostvarili dosta bodova i prošli i dobili ta sredstva. Dobili smo u ukupnom iznosu od 7 milijuna kuna, od toga je bilo 5, to je sa PDV-om, od toga je bilo 5 milijuna i 200 bespovratnih sredstava od Ministarstva poljoprivrede. Čitava obitelj sudjeluje u poslovima na farmi, no ipak nezamjenjivu pomoć pruža Marijeva majka Đurđa koja iz prve ruke vidi blagodati poljoprivredne mehanizacije. Onda je bilo stvarno sve na ruke, ručno se hranilo, nosila se smjesa po farmi, punila se ručno, voda bila je, već onda je bilo to. A sve drugo je bilo ručno. Danas je to sasvim druga situacija, danas je sve to automatizirano. Potpunom posvetom poljoprivredi brige njenoga sina svakako su se umanjile, no to ne znači kako čitav peradarski sustav nema mjesta za napredak. Samo velim još da se popravi možda cijena, da je malo bolja cijena, bilo bi još lakše i nama, ali evo, za sad smo zadovoljni tako i nadam se da bude tako i ostalo. Škrleci su svoj poslovni cilj ostvarili, te svima onima koji se u Hrvatskoj žele baviti poljoprivredom poručuju da svakako to trebaju i učiniti, pa makar to nosilo i određeni rizik. Jer kako Mario poručuje, ja sam riskirao, ali i višestruko profitirao.